Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu snimat ću vam stan u kojem živim, odnosno snimit ću vam home tour. Jedva čekam da vam pokažem, jako mi je žao što vam nisam snimila prethodnu kuću u kojoj sam živjela, ali eto, okolnosti su takve kakve jesu. Nema izgovora, trebala sam snimit prije... Davno sam još trebala snimit kad sam obećala, ali dobro, nema veze. Sada ćete vidjeti moj stan i... Da, idemo u razgled stana. By the way, prije nego što krenemo u razgled stana, zna li netko gdje mogu kupiti stalke za ove mirisne štapiće koje se zapale? Jer ovdje sam ja improvizirala i uzela sam onu malu cjediljku za limune. Tako da, ako neko zna, ne želim naručivati, želim baš otići u dućan i kupiti, pa evo, ukoliko bilo tko zna gdje mogu kupiti takvu stvar u Zagrebu, molim da mi javi u komentarima. Ok, idemo redom. Trenutno se nalazim ispred ulaznih vrata, s unutarnje strane, naravno. I kada uđemo unutra, nalazimo se u hodniku, gdje imam cipele, imam papuče, imam veliki ormar. I prva prostorija ovdje je dnevna soba. Dnevna soba mi izgleda ovako. Ovdje je jedan kauč na razvlačenje. Ovdje je stol na kojem držim mirisne svijeće, daljinske i tako to. Ovdje mi je, kako se to zove, komodica za televizor i tu imam difuzor ili kako se već to zove, imam neke ukrase. Tamo mi je internet, još malo ukrasa, televizija. Dolje se naravno nalazi PlayStation, joystici i ovo tu je prijemnik za televiziju. Ovdje je... hrana i voda za mačke. Ovdje iza zavjese mi se nalazi oprema koju ne znam gdje bi trebalo spremila, tako da za sad je tu. Ovo tu je izlaz na balkon, to ću vam pokazati na samom kraju. I ovo tu je carstvo za mačke, njihov dvorac u kojem provode, pa iskreno više vremena provode u mom krevetu nego ovdje, ali dosta često su i ovdje. I onda imamo drugu stranu dnevne sobe gdje se nalazi moj veliki radni stol sa laptopom, tu mi je časopis, dezinfekcija, maska, uvijek imam bocu vode, imam par nekih knjiga koje sam si naručila da pročitam sad u narednim danima. Ovo tu je stol koji neće biti ovdje, on je sad tu privremeno, tu ću si donijeti jednu veliku policu za knjige. Ali trenutno se u ovom stolu nalaze u ladici su mi računi, neke gluposti, tu mi je make-up jer se većinom šminkam za radnim stolom na danjem svjetlu. Ovdje je moj merch, ovdje mi za sad stoji torba, tu bacim ključeve i tako neke gluposti koje mi trebaju. Ovdje je ring light i ovdje je stalak za mobitel koji sam ja upravo sad srušila. To mi treba kad snimam storije, TikTokove i tako te gluposti. Tamo mi su mi još neke stvari za... ring light i ovdje mi je dole torba za teretanu, stolica i ovo tu je ormar. I to je bilo to što se tiče dnevne sobe. Evo kako ona izgleda ovako u cijelosti. To je to. E sad, iz dnevne sobe ovdje imamo kuhinju. Ovako to izgleda većinu vremena. Tamo se još vidi suđe koje se suši. Nisam htjela kompletno sve spremati jer sam htjela pokazati baš kako to izgleda. Tu mi je frižider, pečnica, mislim sve što jedna kuhinja treba sadržavati. Još uvijek nisam kupila kantu za smeće, tako da vreća mi stoji tu. Dok ne odem negdje i ne nabavim si kantu za smeće jer, ne znam, jako sam ljena zapravo otići i u takav shopping. I to je to, ovdje je još opet... izlaz na terasu. Ovdje tu je špajz, odnosno ostava, mala ili kako to već zovete, ima još jedan gore jedan dio. I neću vam to pokazivati jer ima jako puno stvari, tako da malo je kao nered. Ovdje se vraćamo opet u hodnik i idemo tamo. Ovdje imam slona i naravno papiriće s kojima se mačke igraju, tako da... da. Ovdje je moja spavaća soba. Ovako izgleda. Opet ovdje imamo izlaz na terasu. Ovdje je veliki radni stol sa još puno knjiga.
Tamo dolje još ima knjiga i ovdje je moj kofer. I ovdje su još neke stvari koje još uvijek nisam raspakirala, odnosno nisam ih presložila jer ne znam šta želim baciti u podrum, šta želim baciti i šta želim ostaviti, još si nisam uzela vremena presložiti sve to tamo. Ovdje mi je kutija koju sam ostala ovdje jer imam, imam neke stvari koje trebam posnimiti, tako da sam si stala tu sa strane. Ovdje je veliki ormar i još jedan slonić. I ovdje iza vrata je ogledalo. Hello! Još uvijek nisam skinula ove tu stvari. Ne znam, nekako mi je žao da se ne ošteti, ali morat ću u neko skorije vrijeme. I mislim, nije ništa specijalno. Ne znam, jesam nekada, tu mi je kofer. I to je to za sad. Kad izađem iz spavaće sobe, ovdje mi je kupaonica. Mislim, najnormalnija kupaonica, veš mašina, košara za veš, kada je ovdje umivaonik i ovdje je ogledalo. I ovdje još imam neke svoje stvari, no, parfemi, dezodoranci, micelarne, ove, one, svašta nešto, pegla i tako to. I zadnja prostorija u ovom stanu je WC. Mislim, to vam neću baš previše pokazivati, ali ovo je samo prostorija u kojoj je WC. I to je to. Ovo tu je prostorija u kojoj boravim najviše vremena. Obožavam ju. I ne znam, jako je prostrano, jako je baš onak kao... Nije prenatrpano, lijepo mi je, sviđa mi se, uživam u ovom prostoru, pogotovo ovdje, ovdje provodim većinu svog vremena, tako da, eto ga. E da, zadnja stvar koju sam zaboravila pokazati je balkon. Mislim, nemate tu sad baš nešto puno za vidjet. Ovo je veš koji nikako da se osuši, tako da se suši već jedno 2-3 dana. I evo onako ovdje boravimo kad je lijepo vrijeme. I ova terasa ide skroz do kraja, neću vam sad pokazivati što se tamo nalazi jer je malo džumbus, ali ovoga terasa ide od početka dnevne sobe pa sve do kraja spavaće sobe tamo. I eto ga ljudi, to je to što se tiče mog stana. Ovaj stan ima otprilike nekih 65-66 kvadrata. Ja ga obožavam, znači potraga za stanom mi je bila kaotična. Ima svakakvih ljudi, ima svakakvih oglasa, ima stvarno svega. I baš sam imala jako puno sreće da sam našla ovakav stan na najsavršenijoj lokaciji mogućoj. Znači, nisam mogla dobiti bolje. Jako sam sretna u ovom stanu, jako mi je lijepo, osjećam se baš ugodno, osjećam se baš kao doma. Tako da, evo ga. Sad ste dobili mali uvod u moj život, gdje sam, šta sam, kako sam, bla bla bla. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ovaj video nije trajao predugo, brzo sam napravila cijeli ovaj tur jer nema puno stvari koje vam za pokazivati i ova dnevna soba isto jako onako otvorena, ima puno mjesta, nije nagradska namještajem što je meni savršeno, tako da evo ga. To bi bilo to, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se svidio i nadam se da vam se svidio moj mali kutak u kojem živim. I to bi bilo to za sad, vidimo se u idućem, bye! Ah!